Crkva smatra da je spolnost tako sveta da, da bi ona trebala biti samo između muža i žene i samo u službi ljubavi, dakle izraz ljubavi i otvornost prema životu. I zato imamo situacije starije osobe ko koji ne mogu imati djecu više ili sterilne osobe iz nekog fiziološkog razloga. I naravno oni su u sebi po sebi su otvorni prema životu, njihova fiziologija to ne dopušta, i vole se i naravno da taj bračni spomen čini svet i dobar i, i koristan i tako dalje za njih um, crkva smatra i vjeruje da, da kad se mi potpuno predajemo mi imamo dušu i kad se mi potpuno predajemo onda tjelesno darivanje mora biti slika ono što smo duševno dali a to jest da se potpuno tjelesno dajemo. Um. Pozdravljam vas u 55 minuta, hvala da vratite moj podcast, hvala na komentarima koje stavljate. Moj današnji gost je e, svećenik kojeg e, malo kome treba predstavljati, Don Damir Stojić. E, don Damir, e, hvala ti da si našao vremena e, u svojoj novoj službi za ovaj razgovor. Hvala lijepa i hvala na pozivu. <laughs> dakle, ti si... E, u puno navrata od kad si došao u Hrvatsku, a to je bilo daleke tri godine, tako je, ako tako dobro pamtimo, <laughs> e, dakle e, ti si puno puta e, u medijima su se bavili tobom onim što si govorio onim što si radio ali ovo da mi imamo medijske objave ja, ja. kuda <laughs> jedan župnik dakle. <laughs> na koju novu službu prelazi to još nismo vidjeli. Da, mi smo, smo to mi, mi, sjedimo na kavi, mi svećenici. Samo, samo čekamo onaj dan kad je Zagravačka nam objavila razmještaje, razrješenja razrešenja i baš smo bili na kavi par svećenika i samo čekamo naslove. <laughs> I krenulo je. <laughs> <laughs> Ali, je. Ali meni je najbolja bila fora što si ti na pitanje novinara rekao istinu, jel tako? Tako je, no, tako no, je. Tebi su nazvali, pitali kako je to bilo? Je, pa, ovako, inače, um, mi, mi da netko preuzme službu, on mora biti razriješen prijašnje službe. To, to je, je normalna stvar. I to je jedan pravni akt. To je pismo, dekret gdje dotični poglavar nadbiskup te razriješuje kako bi bio slobodan da se imenuješ i tako. Kao što se u firmi, kada se nekog miče na drugu poziciju, isto tako, tako prvoga se tako makne je. sa jedne, kaže se do kada je na njoj, a onda od kada je na idućoj poziciji Da, sad, da. da ako iznova nekoliko koraka na ja sam bio župnik tri godine da. i nakon što sam 13 godina bio studijski kapelan, što mi je stvarno bio posao koji sam stvarno volio, Bacio sam se 100% posto u to um, i, a, ali ja sam također nakon 13 godina tražio nego mislim, ispucao sam se dao sam Rezumem. sve što ima je i tražio sam ja već dvije godine pretom do tome da me da, nešto novo i tako nisam očekivao župništvo. Um, no, e, provincijal moj poglavar me imenovao za župnikom, mi imamo zavrhu poslušnost. Dakle, mi redovnici svećnici smo poslušni. Na dan mog ređenja, odnosno zavjetovanje, ja dajem zavjet, da ću ja biti poslušan mom poglavaru. E, nekad je to teže, nekad lakše. Ja, ka, kao kao i svim drugim Ma, normalno, odnosima. Normalno, je. I e, ja sam čak molio mog poglavara godinu dana ranije da me razriješi župništva. Ja, jer ja volim evangelizirati, ja volim... A, ne znam koji... Širi dobru vijest, je, najavljiva tako, Neki kodak i freelancer, <laughs> onako. Um, dobivam puno poziva za, za, župe, za mlade i kad si župnik ne možeš to raditi. Možeš, ali ano, moraš imati dobre kapelane. E, no, i, Bogu fali, ja sam, ja sam poslušan. Konačno, uh, moj prvi car rekao, ajmo, ajmo ad eksperimentom nešto isprobati. Novo, um, gdje će me ono sloboditi malo ovog župništva. Justo zove vojni um, ordinari i moli, moli na salozijanca za jednog čovjeka, za kadete, za Hrvatsko vojno učilište. I u tom trenutku moj poglovar mene nazove i možno, došao mi na, na, na kavu i, i pitao Damire, jesi li ti za to? Bili ti to prihvatio? Um, naravno, ja sam to prihvatio. Um, svijet medijima dojam da, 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 da mi smo ko neka politička stranka. Da, crkva, da, da. da, da. da, da tu Nemaju, ne razumiju uopće, da. Leđa, um, da. Da, jedni drugima žele zlo, ja. napadaju, sad tebi neko dere se na tebe, moraš ići da, da, tamo, da. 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 Sjetimo se, mislim, koliko politički stranjka, kad se političare odvoje odman, uh, optužbe, tako, ne, bratski, moj... moj tvoj nadređeni, poglavari, moj tvoj poglavari, tvoj moj subrat, moj, subrat on, tako. On mi smo popili kavu i on me pito. Da. Damire, kako se osjećaš? Bili ti to prihvatio? Naravno da bi prihvatio i nije mi to uopće palo na pamet. Pa kako bi ti palo na pamet? Je, rad... i, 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 rado sam prihvatio i, i, tako je to došlo. I naravno, kako da procedura ide, onda moj provincijal obavijesti Zagrebačkog nadbiskupa da me razriješi službe župnika. No, on u stvari tebe treba službe župnika razriješiti nadbiskup. Tako je, Ta, sad jer je župnička kutleća. pozicija spada. Ali, Tako kako to funkcionira kod nas? Dakle, imamo dvije, dvije pravne osobe. Imamo Zagrebačku na i Hrvatsku salzijansku provinciju. Ja sam član Hrvatske salzijanske provincije. Drugim riječima, Zagrebački nadbiskup ne može sa mnom raspolagati. Kao sa svojim svećenicima koji su uh, svećenici nadbiskupijski. Njih je. raspoređuje i on više nikog za to ne treba pitati, A za tebe treba razgovarati sa je. tvojim provincijalom. Nadbiskup može sugerirat, pitat. Naravno. Um, i budući da ja sam djelovao na područje Zagrebačke nadbiskupi, naravno to, to je dogovor. I o, kako da. to funkcionira? Moj provincijal um, predlaže mene ili nekog drugog i dotični nadbiskup, u ovom slučaju Zagrebački nadbiskup, imenuje. Evo. To je, tako je. Ali ne može se dogoditi da nadbiskup mene imenuje bez prethodno znanje mog provincijala. A tvoj provincijal yeah, uh, neće yeah. pristati na imenovanje bez da prethodno razgovara s naravno, svojim subratom. Naravno. Za kojeg je odgovoran ovo razdoblje dok je provincijal. E, <laughs> <laughs> mislim, je. to isto uh, to nije kao političke funkcije. Apsolutno. Dakle, odabiru se provincijali unutar kruga jednoga. tako? Jel je, tako? tako Prema tako tome, i... danas je on tebi provincijal, sutra ti njemu možeš biti. Prema tome, to su stvari koje... Yeah. Um, da, do, jako si dobro ovo rekao. Kao da je crkva i redovi u crkvi kao da su političke stranke. A to se uopće ne može preslikavati. Da, mi, Hvala mi, Bogu. mi smo braća, mi razgovaramo, imamo poslušnost u konačnici. Tako. Um, I evo, iskreno, ja još nisam doživio u mojih 30 godina u našoj Hrvatskoj salzijanskoj provinciji, možda je bilo da ja nisam znao, ali još nisam doživio da je jedan subrat izričito odbio. Um, može biti negodovanje. I uvijek provincijal nas pita kako se osjećaš, mi te tu vidimo. Um, kako ti sebe vidiš? Jel ti sebe tu vidiš? Naravno, Naravno da, da neki poglavar eh, neće te nametnuti negdje jer, jer zna da će škoditi tebi i drugim. Tako, jer ti cilj da, ti, da svećenik dobro jel? da radi svoj I posao. obično da. to bude puno mjeseci prije, da, da malo razmisliš o tome, um, da malo razmišljaš o tome. Um, to se zovu bratski odnosi ali, ali opet neko mora biti mora Na, biti glava. Naravno, mora se znati mora... ko odlučuje. Yeah. Tako je, mora se bi znati... oni znali, znači, mislim, mi, naši provincijali, mi, mi, smo subraća, jer, e, by the way, mi smo prošli mjesec prije dva tjedna glasili za novog provincijala. Dakle, može se dogoditi kod nas situacija. Čekaj, vi glasate, no. I, um, savjet odano, savjet odano, no, da. Da, dano, I može se dogoditi da sadašnji provincijal bude nekome kapelan. Da. Mislim. Tako je, da, da, da osoba koja je odlučivala o yes. tome tko će kuda ići na ovaj način sad kao kod tebe, ko će ići na novu službu, bude u stvari pom ruka desna, je, odnosno pomoćnik nekome o kome odlučio da bude žup. Evo recimo, ja da. sam, ja um, kako što fratri imaju gvardijane, mi salazijanci imamo ravnatelji, mi smo poglavari, ravnatelj je poglavar salazijanske redomničke zajednice. Ja sam bio ravnatelj šest godina. Po našim konstitucijama moja služba je prestala. I ja sam sad subrat u zajednici, imam drugog ravnatelja, i Onaj koji je sad vikar u zajednici, ja sam njemu bio poglavar prije dva mjeseca, sad je on vikar, ajmo on, tako reći jednu... Sad je on iznad tebe, da. tako je. Ali šta je? Ali to kraj, je ta rotacija, ali koliko je to brač. zdravo. Je, da. Mi smo brać upravo to, to je, je to zdravo. Zato što ja, ja sam rekao, u svaki subrat, osim ako ima neki veliki problem, bi trebao biti poglavar, će se da osjeti i brzo će shvatit da u našim krugom bit poglavar stvarno je... znači služit. a apsolutno. više trpi to dostali. Ja, ja, ja sam rekao njemu daj, samo me odriješi ove ravnateljske službe. Gdje stvarno si... <laughs> pa e, to je kao guardijante, gdje si ti glavni, ti si glava. Međutim, um, to je puno više žrtvovanje, puno više služenje. Odgovornost. Um, pa da. Uh, o, o, ovo iz medija što dolazi, to je taj mentalitet, ono šefovanje, um, neko, ne, neko ono, lupti šakom osto da se vratim natrag na ovo, kad sam ja razrešen studentskog kapelana, u istom paragrafu piše da sam imenovan župnikom. Tad su brojili da je Bozanić mene smijenio, <laughs> <laughs> u istoj rečeni smo ako ćemo hirarski gledat, za jednu službu više. Više, da. Ali šta, medije samo vidio riječ razrešenje. Da. I naravno da me mora razriješiti. Pa naravno. Prije nego što me imenuje. I ponavljam, ako ćemo gledat hijerarhijski služba župnika je malo više od studenskog kapelana. Tako da? je. I u istoj rečenici, on me I promovira i, recimo. I, promovira me. <laughs> I, <ovi laughs> i promovira. Ali, ali, taj, ali doista je prisutna, ima jedan dio novinara i urednika koji su zlonamjerni. Da. I to je da. činjenica i to vidimo, nažalost, u brojnim napadima na potpuno neutemeljenim na crkvu i na svećenike i redovnike i na katolike. Ali, Doista ima jedan dio koji ne zna, koji ovo ne, razumio, ja, čemu ne razumije o sam razumije. Ali ja ono što ja ne razumijem, ali zašto onda ne nazove da, i ne pitate da, je, da ti objasniš proces? Jer proces je otvoren, poznat je. Svima onima unutra je poznat. Da. jasan je. A šta bi Jel? tek bilo u mediji da sam ja dobio ono što sam tražio. naprimjer ja sam tražio da budem bez službe. Da, <laughs> iskreno. Ja sam tražio da ja budem bez službe subrat u zajednici, da mogu biti slobodan Prihvaća za evangelizaciju. Ti, I onda, je. evo, sinoć sam bio u župi vidovec, uh, večeras idem, sutra idem u lovreć, to su večerni sat, pa mogu ja to žonglirati s ovim poslom. Ali ja sam htio biti potpuno slobodan. Šta bi tek rekli? <laughs> a, a, to je ono što sam tražio. Da sam što... bi otkaz. <laughs> što, sam tražio da budem freelancer neki. Ono, kako bi je rekao, a, slobodan da mogu um, putovat kad me zovu seminare voditi i tako. Jer ja, ja stvarno osjećam, taj poziv da evangelizator. Jo, još, još do me zdravije služi. Možda jednog dana ću čeznici za župničkom ili ne znam kojom pozicijom um, nešto stabilnije, ali ja, ja još uvijek osjećam da mogu putovati, voditi seminare, voditi um, evangelizacijske susrete. Ja, ja, I velim, da sam ja dobio ono što sam tražio, ajme, meni šta bi od mene bilo. <laughs> ali meni je bilo zanimljivo kad si ti postavljen, samo još kratko da to porazgovaramo o tom, ti si, kad si bio postavljen za župnika, toga što uh, si ti u stvari i ne, negdje sam te slušala stolko ljubavi i poštovanja si govorio dok si bio studentski kapelan upravo o župničkoj službi rekao e, si lijepo. tu rekao si ono baš mi e, nekako e, tako mi je drago bilo čut tu jasnu kako si ti kako ti to vidiš ili ja to isto tako vidim da su to svećenici koji rade od jutra do navečer koji rade od krštenja do pogreba koji imaju užasno puno poslova unutar od jutra, baš si rekao da oni rade od jutra do sutra, yeah, yeah. neprekidno na raspolaganju, uglavnom često i poslove koje nitko ne vidi, Tako koje je. svi podrazumijevaju. Ovako, I onda da, si ti postao župnik. Yeah. Zašto znači ću ja reći, ja um, ako, ako ćemo gledati liječnički svijet, vi ste liječnica pa znate, postoji doktor opće prakse. Na, doktor opće prakse skuži da ajme meni karcinom ili, ili šaljete kod onkologa ili Tako. kod, ne znam, kod um, nekog drugog neurologa. da E tako u crkvi imamo svećenike, svećenike opće prakse, to su župnici, mi ne bi mogli funkcionirati bez njih, o, o, oni, oni rade one poslove, ajme meni, ono svakodnevne poslove koje crkva ne bi mogla funkcionirati. Onda imamo specijaliste, studentske kapelane, bolničke kapelane, a vojne, vojne kapelane. kapelane, to je usko područje gdje neko se nečim bavi, crkva treba i to. Naravno. Samo šta je, u medijima i u svijetu ovo je možda vidljivije, zašto? U Zagrebu imate 150 župnika i jedan ili dva studenska kapelana. Da. I tako oni iskaču malo. Jel? Um, ali, apropo župništva, ja sam sad tri godine bio župnik. Tri godine prvi bio puta, drava, i stvarno um, tako mi je drago što sam imao to iskustvo. Naime, ja sam stalno bio s mladima. Dakle, samo mladi. Najviše 26-27 godina. <laughs> imao sam jednu sliku crkve, ono samo mladi. Sad na jedan put, um, imam starci e, koji su nepokretni, pa moram ih obići prvi petak. Pa imam ljudi koji umiru u bolnici, pa doma. Um, pa imam parovi koji traže crkveno razrešenje braka, pa sam ja osobno pokrenuo 5-6 takvih slučaja, pa pričaš s tim ljudima, pa vidiš njihovu patnju. Um, s jedne strane, um, ljubav se neka druga dogodila, s druge strane čeznu za sakramentima i žele sanirati to, pa, pa vodiš takve ljude. Um, pa vidiš sirotinju, ljudi koji kucaju na vrata za hranu, pa vidiš ljudi koji su bolesni, mrak, ne znam što već. Teške pa onda bolesti. mlade obitelji koji, koji se pripremaju za brak, jedna velika radost, pa dobiju dijete, pa pa onda ljudi koji ne mogu djecu dobiti, pa tu muku i patju se vidjeti. Mislim, stvarno... Oh, Sve, dakle, cijeli ja, presjek. Ja kao pala sam sam samo vidio onu, onaj ela, njihov pripremu za život. Nešto nerealno. Ne, mislim, na, je, nešto što traje 4-5 godina. I oni su zamijenjali, a Don Damir je ostao. Ja sam otpratio tri generacije studnata četiri. Tako da, ovo, ovo, mi je bilo okay, dva iskustva. Evo, um, naišao sam na jedan par koji su izbjeglice iz, um, iz Subotice, tamo iz kraja Subotice, kad je bio rat. I nekako u tome svemu nisu nešto bili uvjereni, nisu bili u braku. Oni su 55 godina u građanskom braku kad sam ja malo s njima pričao oni su jadni se ne znaju pravila oni su mislili da, da, da je to nemoguće ja sam im rekao pa moguće ja sam kod njih došao doma vjenčati pa sam vodio neke mlade um, svirali smo tortu donijeli <laughs> Cijet. to je fešta bila u kući pa da. u stanu, to je jedno iskustvo drugo iskustvo je jedan hrvatski u Ali oprosti samo da ti kažem, ali vidiš to neznanje yeah. koliko tu ima neznanja nepoznavanja, da. oni su možda prije 15 godina Absolutno. se mogli, mogli vjenčati, početi živjeti sakramentalno, ja kad sve, sam da... imam to rekao on, da. oni su moji veličasti, ja, ja, mi se možemo vjenčati, pa kako ne, ja ću vas vjenčati to je bilo, ajme meni dakle dvoje ljudi koji yeah. žive cijeli život bez, yeah. i uh, on je umro godinu i pol dana kasnije. evo, Stvarno, si predivno, evo da, da si To i još da, jedno, jedan, mm -hmm. jedan koji je bio u Tigrovima, um, koji je to bio karcinom i ja sam uh, došao do njega. Uh, On je na području teritorijalnom je, tvoje župe bio, tako živi. si došao do njega. Na ispod nije bio, ajme meni, od rata možda. Ja sam s njim proveo jedno sat vremena. Uh, ja ne znam, sam ja ikad doživio jedno ljepše iskustvo. Sutra dan je umro. Sutra dan je umro. Dakle, ja imam osjećaj kad je taj čovjek se pomirio s Bogom, um, da jednostavno kao da je dobio jednu slobodu, kao da je rekao ok, spreman sam. I on je sutra dan umro. On ima dvoje djece, oni su već odrasli, ono, tiniđi, možda studenti. Dakle, um, to su stvari za koje ja kao studijska nisam znao. Da. Znao sam da postoji, ali, ali nisam iskusio. Dakle, ja sam stvarno sretan um, što sam to mogao raditi, Ja? A evo idemo dalje. Da. Idemo dalje. <laughs> A daj mi reći sada, dakle, u stvari na neki način je ova tvoja nova služba, uh -huh. dakle vojnog kapelana slična sa studentskim kapelanom, jel to su isto na neki način studenti, ja. da? Svome, dakle, dakle, dom, dakle. Se na svoje dakle se vratio Dakle, to je to nisa, da sam ja planirao ovo, ne, ne bi se dogodilo. Dakle je. Tamo, dakle ja sam vojni kapelan za Hrvatsko vojno učilište na uh, Franjo Tuđman je na Črnom Mercu. Tamo ima nekoliko još institucija. Moram priznati, još nisam pohvatao sve, sve. Dobro, činove. Budeš. Na, na mojim vratima sam zalijepio sve činove. Ono. <laughs> znaš, moraš znati te stvari. Um, i, i, tamo ima nekoliko institucija i među ostalim tamo su kadeti. To znači, nakon mature uh, mladić ili djevojka može se prijaviti da bude profesionalni hrvatski vojnik i oni idu u kadetsku školu koja traje pet godina. Um, od prilike ima njih tristo 300, 320, 330, evo ne znam točno brojku u pet godina. Onda tamo je su časničke škole, ono više granga. Kad bi paralelno to gledao sa sveučilištem, sveučilište ima fakultete, posliplomski studij, tako i ovo. I tamo imaš visku zapovjednu školu, ljudi dolaze iz cijele Hrvatske i borave jednu akademsku godinu. Uglavnom, u svakom trenutku tamo spava živi oko 500 do 600 ljudi. Evo da ne kažem djelatnike, od žene koji rade u vešeraju u kuhinji um, do, do portira, do djelatnika, predavači, um, oko 1200-300 ljudi svaki dan. I je povezano e, su I Bogu fala, tamo je jedna fina kapelanija Svetog Mihajla, um, ima crkvica, mala kapelica, svaki dan služi misu tamo. Um, započeo sam vjeronauk za djelatnike, jučer sam imao prvi sat, sad ću započeti sa kadetima utorkom. Um, tako da, dobro, daj sad malo mi o tome još priče. Kako to, dakle, ti kadeti žive u tom... Oni žive, oni žive to su paviljoni, Oni je. paviljonima studenski žive. Dom, ta, studenski dom. Studenski dom, okay. je. I sada ti tamo, kako, kad ti kažeš da si počeo držati vjeru nauk, što to znači? Kako to izgleda? Oni, dakle, jučer sam imao prvi sat za djelatnike, za kadete ću tek krenuti za svi sveti. To znači, Dobre. to je slobodno vrijeme. Oni su slobodni iza za 17 sati. I tako da ja u večernim satima ponudim ko želi ko hoće. Tako. A za djelatnike tako isto a na kraj radnog vremena ko želi ko hoće. Evo ga. I nema naravno tu nikakve niti mogu prisiliti nekoga, ali niti nudi... želimo, pa ne, ne. ali ti teme. nudiš teme Tako i, je. i dobro, sad šta si na primjer sa djelatnicima radio? Evo ga. o Bogu. Da, dobro. Bog, <laughs> Glavna tema. Ovako, glav, ogromna slova, Bog. 7 plus dokaza da Bog postoji. Evo, moraš malo... na vrhu sam stavio breaking news. Ok. Bog. sedam plus jedan dokaza da Bog postoji. Dobro, i koji se koji si ti dokaze podijelio? Pa uzima, to mene dokazane oni putovi, um, argumenti iz Čežnje, argumenti iz Tvorene i zadnji dokaz sam ja. <laughs> <laughs> rekao, slučaj, ako ja postavim, mora Boga biti znaš šta, ja sam zadnji dokaz, u biti moje svjedočanstvo. Da, ja. Da, da, ja sam sedam ovih, on ima tu ti puteva Toma Akvinskog, to možete stvarno naći um, na internetu i vidjeti, to, to, je prekrasno nešto. Um, I onda sam na kraju svjedočio, rekao, gled, gled, zadnji dokaz, je tvoje svjedočanstvo. Pa to je ali... osobno ovdje... iskustvo Boga. Je, tako. moje iskustvo Boga. Ja sam ga, tako. ja ga znam, evo, tako. ja sam ga sustrao, evo, tako. moje... Ja sam mu život posvetio. Je, tako da... Ja ga želim podijeliti s drugima, da i drugima bude dobro. Što sam, tamo, tamo je bilo od čistačica do zapovjednika. Jel? Ja sam vidio, ako bilo je dosta puna dvorana, oko 60 sedamdesetak 70 ljudi. Super. Um, I tako idemo dalje. i zašto je sada kad, kad radiš, sada kada ćeš raditi s kadetima, kada ćeš u stvari ljudima dati priliku da koji žive na takav način imaju i prodube svoju vjeru, um, zašto je to interes, zašto uopće postoje vojni kapelani, zašto je interes vojske pa, da ima ovako, vojni kapelani? Um, postoji interes crkve, interes vojske. Um, interes srkve, srkva želi biti gdje god je narod. Tako je. Um, ne, neko zlobno može reći, a crkva podržava rat. To nije istina. Um, mi se nalazimo u bolnicima, to ne znači da mi podržavamo bolest. Naravno. Mi se nalazimo u zatvorima, to ne znači da mi podržavamo kriminal. Um, mi se nalazimo tamo gdje su duše. Da. U Hrvatskoj vojsci u svakoj vojsci su duše. Crkva želi biti tamo gdje su duše. Evo ga. Od vrtića do, do palijativne skrbe. Evo, gdje god je duša, majka želi tamo biti. A mi da. smo majka crkva. Nemam ja šta, E, sada, a koji je interes vojske? Vojske je jo, to interes... Jer isto postoji, okay, čitala sam, tu ima jako puno vojsi, ono, iskustava um, koristi prisutnosti je. vojnih kapelana za vojsku. Kad uđeš u HVU, to je jedno, to je jedno, mjesto, to je jedno selo, da. govorim sad na Črnom Erzu, tamo da. imate restoran, tamo imate kafiće, dva, tri kafiće, tamo imate čak frizerski salon, tamo imate dom zdravlja um, i tamo ima crkva. Uh, Gle, čovjek... Okay, kao jedno malo mjesto, malo kao mjesto. da je sjelo. Da. Čovjek ima potrebu... Um, da ispuni sve, sve svoje potrebe, evo, mora ispuniti svoje potrebe. I um, svaka normalna država i civilno društvo će shvatiti da jedan od tih dijelova je duhovni život. No, dakle, ajmo. mora biti menza, moramo jesti, jel? Ja. Mora biti neka rekreacija, mora biti tijelovježba. Um, ali čovjek ima i dušu. Sad, možda će neko reći, ja, ja neću vježbati svoju dušu. I uh, neko će reći, ja neću ići na tijelovježbu. Ja bi trebao ići na tijelovježbu. Ne idem tako često, ali bi trebao. E, a, vojska vidi, kao i druge institucije u Republičkoj Hrvatskoj, da, da, da postoji duhovni komponent i njima je u interesu da, da vjernici um, zadovoljavaju i taj dio. Eh, jer će ljudi biti zadovoljniji. E, I no. i, i to, to je najnormalnija stvar. Naravno. Um, kao što vojska će opremiti fitness center. Da, jer, jer vojsi je u interes da, da ljudi su zdravi. Okay? Da, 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 u svakom da, pogledu. Da vježbaju, tako, da, da. Da, ono, I tako za du, duševne stvari. Tako da... To je ta interes, ja sam tamo na raspolaganje, um, svima je moj kontakt, sada ja sam dijelio malu brošuru, um, razgovor, ispovjed, um, naravno, za individualni, individualni rad, bilo što, bilo što i mislim, tek sam krenio dva tjedna, jel, još moram vidjeti uh, se kako to sve izgleda, tako da... Um, kao da u studijskom centru, u studijskom centru kad sam radio kao studijski kapelan, tamo je bila imenza, tamo je bila ponuda kulture, o tom potom kakva je bila, ali bila je, uh, tamo je bila ponuda um, za šport, za, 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 za različite sekcije gdje je studijski centar to organizira i među ostalom tamo je bio studijski, u ovom slučaju sam bio ja, sad je drugi, studijski kapelan i ko želi neki izvoli. E, meni, meni je to najnormalnija pa naravno, stvar. Pa da, pa, pogotovo, da. E, pogotovo e, s obzirom na to da sam čitala sam neke studije e, kako u stvari pomaganje e, svim ljudima naravno, ali vojnicima e, iskustva u Sjedinjenim američkim državama i drugim državama, da u stvari kada ti pomažeš čovjeku da bude autentičan da. u onome što on jest, jel? da ako je on sebe smatra katolikom ako da on je katolik kaže da je katolik, da on bude što autentičniji da što bolje poznaje svoju vjeru da živi u skladu sa svojom vjerom ano, ano, ano. Jel? tako biće da sretni. to je biće ja. sretniji a naše iskustvo iz rata je u principu da je normu normu postupanja sustavno u onom cijelom kao su rata crkva neprekidno davala i poznata je ja. propovijed uh, uh, kardinala Kuharića uh, tako je, je. Gdje, gdje si ti di si ti u tako teškim okolnostima gdje tebe ubijaju, muče, siluju, pale, ti imaš nekoga ko ti u tim okolnostima govori, ali ti to nećeš raditi. Ti to ne smiješ raditi. I to je, mislim, to se ne može dovoljno... I koliko je značilo prisutnost studijskog kapelana po pa tim postrojbama um, koji su bili negdje i za crte koji su bili s tim ljudima Tako i je. moralna podrška, duhovna podrška Tako i, kako je. I taj, da ti uh, u svim okolnostima, a najviše onim kad si pod najvećim stresom, najvećim pritiskom, imaš nekoga ko ti govori ovo je granica, ovo je norma to je samo da. pomoć da. Jel? i vidimo razliku u konačnici u, u postupanjima jedne vojske i u postupanjima druge vojske da, i da, u da. odnosu crkve prema Daravno, tome da. tako da ove. Druga, e, nedavno sam imala neka susret sa nekim studentima pa su mi rekli e, u stvari, nekoliko njih mi je reklo to sam i prije čula kako su im tvoje predavanja o teologiji tijela mm -hmm. i način na koji si ti o spolnosti mm -hmm. govori kako si to povezivao sa podukama o vjeri, jel? Mm -hmm. o svemu. Jednom si ti bio rekao kako su im potpuno promijenili um, život u smislu da su prestali to doživljavati kao, um, kao, um, kao teret, kao zapovid mm -hmm. kao pritisat. Vič, kako su doživjeli da je nauk crkve u stvari vezana za spolnost i oslobađajući. je tako Ali, a, a, ti si nam bio rekao da ti možeš održati ne znam koliko predavanja studentima na sve moguće teološke teme, da to nikog ne, mediji neće o tome ništa govoriti. A, je, ali kad imaš jedno predavanje, o, imaš je, ne znam, o pornografiji, ako se dobro zna, odma tema, mislim. Tako ne. da... Ja sam, ja sam, a, kad gledaš, e, na, kraju, na kraju mog mandata od 13 godina, ja sam napravio jedno ogromno izvješće i doslovno sam teme iznio od sedme koje sam imao do 2020. I spolnost, pitanje o spolnosti je možda 10%. Da, ba. 10%. Dakle, uh, govorio sam o blaženstvima, o deset poži zapovjedi, o, o sakramentima. O svecima. Tako. Naravno, da, da. naravno, da. kad govoriš o spolnosti, deset do 15% posto svih mojih tema su bili spolnostna. Pa neki su znam, pa zašto je on tako opterećen? Ja, ja, ja samo to iznosim, dio, tako ja sam govorio o relikvijama, o svecima, o molitvi, o, ja sam tumačio o Čenaš, dakle ogromni ciklusi, no o, ovo zanima svijet. Ovo svijet, tako <laughs> je. Oni skoče na to, jel? Um, i, I naravno, osluškujem ljude i ja da sam možda više slušao studente, ja sam uvijek ankete, oni su uvijek tražili teme spolnosti uvijek. Da. Ali ja sam znao da moram im dati ne toliko što žele, nego što... Što ono što griba. moraju čuti. Ja. Pa sam dao ispolnost, ali sam dao tako, ja sam smatrao jednu jednom trenutku oni moraju znaći šta je Ehoristija. Pa sam imao ogroman jedan ciklus od 12 predavanje o sakramentima Ehoristije. Ja sam, i, je možda malo manje brojka padne, ali, ali, su, ali su brojke bili ogromne, ali jest, ovo su bombastične teme koje svakoga, je to je tako intimno, to tako pogađa svakog čovjeka, ali ali treba um, integralno o svemu pričati. Je. Ali u konačnici ovo što si rekao, ako čovjek e, ne razumije, a onda i ne osjeća euharistiju, onda ustvari provedba svega onoga drugoga što razgovaramo da. teško može. spolnost je samo jedan postotak toga svega. Da ja. ali e, jedna tema koju, koja je i danas često aktualna među mladima je taj život, zajednički život prije braka. Kohabitacija. Kohabitacija tako tako. Ja. I to je jedna imam dojam da u stvari tu sad postoji da, da je došlo do jednog ulaza različitih pogrešnih tumačenja, mm -hmm. važnosti. Važnosti toga da uh, mladi mm -hmm. ljudi uh, kroz ženitbeni sakrament, oni koji su vjernici, yeah. kroz ženitbeni sakrament počnemo zajedno živjeti, a ne mm -hmm. prije. A nekako kao da je to uh, bez veze, kao pa to je samo forma. Je, yeah, ovako, ja, ja sam isto tu doživio jednu evoluciju. Kad sam postao svećenik, ja apsolutno nisam tu temu diro. Dakle, ja nisam kao mladi svećenik imao argument. Ako dvoje mladi se vole, žene se za šest mjeseci. Bolje sad saznati i bolje se upoznat nego kasnije. Pa ajmo živjeti zajedno Jer to je ta logika što je, ta do, logi. što je dobra namjerna zapravo Da je pa um, naravno Daleko da. od toga da, da ja u, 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 um, upirem prstu nekoga Stvarno ti mladi imaju dobru namjeru Kao hej idemo sad živjeti zajedno 6-7 mjeseci godinu dana prije Jel, Zašto bi plaćali dva stana Na pa kraj krajeva i to, to je tako da. Ono, da. I idemo vidjeti jesmo li mi zato Jer ne želimo kasnije doći do razvoda I, i, I to je stvarno dobro namjerno I ja sam to prešutio. Ja sam to vidio kao mladi kapelan no, šta sam onda primijetio? Ona ja, nakon par godina svećenstva dolaze ljudi nakon 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, godina braka i razvod. A najproblematičnije mi je bilo kad neko dođe nakon godinu dana. I malo i kreneš proces s Pričaš i s njom i s njim. Pokušavaš sanirat, ne ide, pa traže crkveno poništenje, pa dođeš do tih nužni pitanja kako su živjeli. Ja sam primijetio nešto, da baš oni koji su živjeli zajedno prije braka, završavaju razvod. To je meni bilo, kako se kaže, na jednostavnom wake up call. Poziv, poziv na buđenje. Šta da. je ovo? Kako je ovo sad moguće? A suprotno, tome sam vidio parove koji tak nisu živjeli. Koji su živjeli ono što crkva govori, uči, stoči, odvojeno. I oni ostaju u braku. Sada, jedan disclaimer. Ja ne govorim niti tvrdim da svatko koji živi zajedno prije braka će završiti u razlod niti svatko koji živi u čistočiću. Da će ostati u lijepom i sre, sretnom braku ali, do kraja života. Da, naravno. Da, ali, ali govoriš o svom iskustvu, o, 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 svom ja govorim, ograničenom iskustvu. Je, ja govorim o mom iskustvu 21 godina sreće koje mene ne može tu niko pobijat zato što sam to doživio znači i koje u konačnici tebe potaknula da je, preispitaš onda, na što trebaš stavljati naglasak. onda sam ja u srečku krug hej tečki vi ovo primijetili Za, zašto mi šutimo ovome E, a, Ali šta je jel, oprosti, da te prigujem, u stvari samo da dakle e, Poanta za jedan dobar dio ljudi Koji ovo što si rekao mladih Koji idu živjeti zajedno prije nego ljudi, Poanta je u probi je, To je kao brak proba, na probu je. Da mi vidimo da li si mi tako pašemo je, tako je. I onda oni kao obave probu A onda se pokaže da ta proba nije e, Doći pomog... ja do toga da, da. Nego šta je se dogodilo um, Ja sam vidio da Nakon sedam mjeseci Godinu dana braka razvoda živi. I čak sam primijetio korelaciju što su više živjeli zajedno. 4, 5, 6, 7 godina. Nakon 5, 6, 7 mjeseci braka razvod. Jerko, šta je ovo? Mislim, upravo se događa ono što su htjeli spriječiti s ovim i, i, jedan par, pa drugi par, pa treći par, pa četvrti par. I onda sam dobio hladan tuš kad sam bio prije Washingtona, prije sam išao na ime, ja sam poslao svećenik dvije druge, išao sam na studij dvije sedme. I šta je se dogodilo? Ovo je, ovo je, bilo providonosno. Ako se sjećate Luke Rađe, da, sjećam, koji je nastradao, nažalost, na, prometne, tad je on bio glavna faca svećenik u Zagrebu. Je, je, u Isusovac, da. on je bio ono, Luka je bio svima nama mladim svećenicima je, neki ideal. Je. Ja sam znao kao mladi svećenik ići njega slušati. E. I on je nastradao. Završio u kolici. Tako man. je. I onda, ajde, kako su došli do mene, ja sam tek bio mladi kapelan, da ja dođem i malo o tome pričam. I sad ja sam već znao za teologiju tijela, ali nisam znao detalje sve. Bio sam na jednom susretu u Skacu, kao Luka, ne, Luke nema, ajmo da uvod nas Jednom su mene zvali i ja se sjećam, Pater Volenik me zvao. I tada sam ja sa rukavicama o tome pričao. nekome me otvoreno pitao o tome. Jedna studentica. Pazi, ovo je, bila, ovo je bilo dvije treće. I ona mene pita otvoreno javno. Za, um, šta vi mislite don damire kad jedan par želi živjeti zajedno, želi... ja sam bio tako nejasan. Ja, sam, ja, ja nisam htio s jedne strane ići protiv crkve, ali nisam imao snage to braniti javno. Jer nisi sam je, uh, u jer sebi to Jer nisam razumio, tako, tako. nisam to prožvako dovoljno tako. Ja nisam imao hrabrost nekom reći Ne smijete živjeti zajedno, nemojte to raditi, to je zlo. A ona je rekao, pa dobro, namjerno mi želimo Zar nije bolje uh, prije nego Otkri, da si ne pašemo prije nego poslje. Ja sam prešutio naukce Nisam govorio protiv crkve, ali sam prešutio Nisi ga naglasio i objasnio tako je. I tada jedna druga cura Se digla I rekla, sram vas bilo Pred svima, Tebi. meni Sram vas bilo, pred svima nemoj za... pa to, to nisam nikad čula, da... ja, ovo je ekskluziva ovo <laughs> je ekskluziva ona je rekla kako vi kao svećenika, katolički svećenik ovdje pred svim mladima ste prešutili nešto tako važno, ona vajda ja ne znam ko je to bio, ja bi da, volio da. sad njoj se zahvaliti što me e, prozvala ako pogleda će, znači je, da dakle prozvala me nešto sam govorio protiv šta, ja sam prešutio prešutio tako sam je. samo ti si to, ono, dao je. neki neutralni odgovor, bez Ta, veze, sa nisi, tako, bez samo veze. Samo da se ljudima da, svidim, da, samo da, da se svidim ljudima. Da. Mene hladan znoj oblio. A, Ona ti je rekla da kako možeš ti prešutiti prešutit. katoličke crkve. je, zašto ne govorite jasno, istinu, tako Istino. Ja, ja sam, i to jedna studentica, ja sam išao doma, ja sam pao u takvoj krizi. <laughs> okay. Pomogu pa mi Ja sam nakon toga išao na studiji i tako, i... I to je brujilo u mene i ja sam se bacio u to. E, kad je Don Damir se vratio, dvije Više <laughs> ne šuti. Okay. Ajmo sad e, do te teme. Zašto? Ok. Ovo je moje iskustvo. Okay. Nitko ne ide iz neke zle volje to čini, da pa je namjerna jako dobra. Okay? I da se razumijem, ja to imam u moj rodbini, ja, ja, ja to vidim, svi, mislim, svi to rade. Mnošto to čini dobro namjerno ok, uzmemo da je dobro namjer. Mislim, gdje je problem? Ok, um, ja, ja, problem je što djevojke ne razumiju kako mozak muški funkcionira. Okay, mi muškarci, mi smo kavaljeri, mi, mi, mi smo lovci, mi, mi, mi svaki muškarac um, voli se u dvara djevojci i tako dalje i on lovi. I ako on, ovo je na podsvjesnoj razini, ja sam dugo o ovome razmišljao, ako on ulazi u neki brak i onda 5-6 mjeseci prije ide s njom živjeti i on je lovac, Kakav će on biti u ti pet mjeseci? Naj, naj, naj. Sve superlative. Zašto? Jer, je, jer, zna da je na probi. I ova se oduševi. Ajme, meni. On meni donosi doručak u krevet. Pa on, on je tako uredan. On je... Uh, I zašto? Jer on ju lovi. I on zna da ona to očekuje. I onda nakon šest mjeseci oni, oni ulaze u brak i on je ulovio, oženio se i šta se dogodi? On se opusti. Stvarnost, Stvarnost. Stvarnost. E sada, u čemu je problem? Ona je stvarala jednu sliku koja je nije bila najrealnija i gradila sve na tome. Ušla u brak i vidjela da to ni, baš nije tako. Oni se tamo ta, sa, e, samo se tako predstavlja, On čak nije lago namjerno, nego je muškarac bio. tipičan muškarac, lovio je. E sada, koji razlika ako nisu živjeli? Ona ne bi imala tu predsliku. Odnosno, tu uljepšanu sliku. Je, to ona, je... bi, pri, ona, ona bi ušla bez ikakve slike, takve slike bar, tako i da. ona bi ga prihvatila u zdravlju i bolesti, u dobru i u zlu. Prije braka on se predstavljao samo u dobru, u najboljem i onda ona opravdano pita, pa dobro, šta je sad ovo? Ok, ja se ugrađujem oko ove moje teorije, a ja sam dugo o tome razmišljao i to je zaključak koji sam ja došao. Ja, Razumijem, e, pojednostavio si jako, jer, ali si nam sad je rekao kako ti to jer, vidiš. Jer kako objasniti da nakon kohapitacije par godina da baš ti paravi završe nakon nekoliko mjeseci, što sam ja imao u moje pastoralno iskustvo i kao župnik iz kao studijskih padan sam to vidio u mojim očima. Da. Zato... Um, dakle, to je jedna razina. Je. Dakle, razina toga da u stvari ne po, onima koji žele da im to pomogne, da bolje, da se pripreme u stvari za jedan dugi, zajednički, lijepi život, ok, a druga stvar je nauk crkve. Dakle, ovo je iskustvo zašto to plodova. A kako je, zašto crkva toliko? Zašto u nauku crkve stoji da ljudi ne, ne žive zajedno, već da se trebaju, da, da ono što se kaže u medijima, seksi samo u braku? Yeah. Okay. Ja bi ovdje jednu razliku radio jer stvarno postoji jedna razina gdje ako su neke situacije gdje neko živi ispod istog krova, a žive kao brat i sestra, um, ja, ja to nikome ne preporučujem, ali ako ćemo gledati usko to nije grijeh ono da, da su odvojeni evo zbog nekih financijskih ekonomskih razloga i tako dalje tako da jako je važno gledateljima to znati da oni mogu se pričestiti, jako, jako, na jednoj razini čak možda rade javni sablas. Ali nisam razumio. dakle, na primjer imaš, aha, imaš dečka i curu koji žive u istom stanu, ne žive zajedno, ne, ne, pa, nemaju seksualne ko, ko odnose, ko brati i sestra, ko brati je. I sestra ali žive zajedno, zato li mi je to praktičnije ili iz nekog pa, drugog z, razloga. Iz nekog, nuž, evo, da, nužde doselio neki, je, da. stanarina bi bila skupa, i znači, tako, mi moramo, moramo, razumjeti ljude. Da, da, jeslim, da, ja, ja sam pratio takve ljude, ljudi mene upozoru kad dođu nekad na ispod na razgovor, samo da znate, živim ja s momkom, ali mi živimo Odvojeno, sa čvrstom odlukom da ćemo živjeti u čistoći takva je situacija naravno da nije to idealno ja to nikome ne preporučujem ali postoje neke situacije gdje, gdje se to dogodi i ok ajde idemo i, i, i kapa dolje svaka ti čast što tako proroči živiš ona svaka ti čas ok vratimo se na nauk crkve um, crkva uh, znate kad je nešto vrijedno kad je nešto vrijedno mi želimo to čuvati i mnogi ljudi smatraju da crkva zabranjuje uvijek nešto na području spolnosti i je to je istina. Mi imamo puno, puno zabrana na području spolnosti, ali iza svake zabrane i za svake ne postoji jedan veliki da. Okay? To je veliki da, je taj odnos između muža i žene. Crkva smatra da je spolnost tako sveta da, da bi ona trebala biti samo između muža i žene i samo u službi ljubavi, dakle izraz ljubavi i otvorenost prema životu. I zato imamo situacije starije osobe ko koje ne mogu imati djecu više ili sterilne osobe iz nekog fiziološkog razloga. I naravno, oni su u sebi, po sebi su otvoreni prema životu, njihova fiziologija to ne dopušta i vole se. I naravno da taj bračni spolni činje je svet i dobar i, i koristan i tako dalje za njih. Um, crkva smatra i vjeruje da, da kad se mi potpuno predajemo, mi imamo dušu, i kad se mi potpuno predajemo, onda tjelesno darivanje mora biti slika ono što smo duševno dali, a to jest da se potpuno tjelesno dajemo. Um, dobra je slika kad, kad pozoveš nekog građevinara i šta bi bilo kad bi neko rekao, e, ne znam koliko će ovo košat, ali aj daj potpis na ček, to se zavljamo blank check, jel? ja ću ispuniti... Tvoje ja, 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 ću, da, ću svotu, ja stavi, ne bi da, da. to niko napravio. Ja kažem djevojkama, nemojte dati momku blank ček ok da. Mu sve dati. A Bianco, Ček, da, da, da bjanko da, da, ono. Um, dakle to predanje i tijelo i to dio spolnosti ćeš predat kad možete jedni drugima reći volim te potpuno trajno i evo javno to obznanjujem jedan pravni akt evo sada potpuno se predajem i zato u crkvi kad kod oltara se predaju i oni postanu muži i žena, tek onda oni daju jedan tjelesni pečat tom duhovnom dokumentu koji su stastavili pred Bogom, pred oltarom. Evo ja, to je slika druga. Dakle, nećeš nikad potpis staviti ili žig na prazan dokument. Dokument se ispunjava riječima pred oltarom i onda ajmo sad staviti tjelesni pečat na to, konzumacija. I um, iz tog razloga, evo, jer brak Odnosno, sponos je tako sveta koji prenosi život da to pripada osobama koji su se potpuno predali i koji su dali to obećanje da će trajno živjeti i tek onda mogu svoje tijela predati jednim drugima. I e, u principu, psihološki gledano, um, odnos ako je cilj izgraditi dubok odnos, trajni odnos, uh, nepovršan odnos da. sa nekim ima toliko tih koraka koje se treba napraviti. I, ovaj, ja volim baseball, ja, mislim volim baseball, prije sam gledao baseball. Um, kad gledaš baseball, e, ima puno pravila. Okay? Da, znam. I kad ja, kad ja, Hrvata u Toronto, kad mi Street došao ili ne znam što, uvijek je atrakcija ići u Toronski, taj Skydom takozvani ovaj, prvi stadion gdje krov se miče, da. otvara, zatvara 60-70 tisuća ljudi i e, prvi pola sata je zanimljivo, onda Tipčan Hrvat pita kako će ovo trajiti. Ja kažem oko tri i pol sata. Ima pravila. I, I ko ne zna pravila baseball, tako je. Ne, ne zna šta pravi. se događa. Međutim, kad ti shvatiš pravila baseball, am baseball postaje zanimljiv zbog pravila. Tako. I tako, kad neko vidi nauku crkve oko spolnosti, ima toliko pravila. No, ajme da. Meni. Međutim, ako vidiš um, samu vrijednost toga, vidit ćeš da ti pravili, ti okviri su tu upravo zato što je to tako vrijedno. Šta uokvirujemo inače vrijedne slike? Tako. E, a kad ideš u, u lovr. Ne samo da je okvir oko mona lisa ne može blizu ne, mona na, lise. Da, ja. da, da. E, zašto je to tako? Zato što to umjetničko djelo mona lisa je vrijedna. Pa smo stavili zašto oko nje, pa smo stavili neki okvir, pa smo stavili čak zaštitare koji to čuvaju. Okay. Šta je najvrijednije? Pa ljudska osoba. Ljudska ja. biće, tako. Je. I šta i, i, idemo dalje. Ako je ljudsko biće vrijedno, način kako se prenosi ljudsko, ljudsko Kako ono dolazi je. na svijet. Zato crkva, majka crkva, ponavljam, ima potrebu staviti jedan debeli okvir oko toga. Jer je tako vrijedno. Nasuprot tome, pornografska kultura, šta pornografska kultura govori? Evo, radite što hoćete. Sad, ja se pitam, tko više vrijednije tijelo i spolnost? Pornografska kultura ili ovo? Um, Hugh Hefner, um, koji je bio osnivač suvremene um, pornografske industrije 50. Je, godina. Sada. On, je, on, je, on, je, on je, otac mu je bio pen, evangelik, pastor, koji je jedno kad imao 11-12 godina vidio plak da su ono, dječak, ja. prljave. Da. On ga je zavezao za stolicom i nemilosrdno ga mlatio tuko sa, sa reme da istjera džavla iz njega. Da, Mali Hugh Hefner je pobjegao od doma, ušao u američku vojsku i onda u svom rokovniku, znači šta je napisao? Ja ću svijetu dokazati da je spolnost i tijelo, da su oni dobro. E sada, gdje, gdje, gdje je problem nastao? Gdje on, spolnost i tijelo nije samo dobro, nije samo vrlo dobro, nego i sveto. Da. I on je izostavio sveto. Ja čak mislim. Iskrivljene da je, slike ja, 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 čak, ja čak mislim da on je dubinski negdje, imao možda dobru namjeru, ali je totalno išlo u krivo. Na drugom kontinentu u isto vrijeme, i to nije slučajno, još jedan mladić je doživljavao sve horore, a on se zove Karol Vojtiva, koji je izgubio i mamu i tatu i brata i svakoga je vidio kako ubijaju profesore njegove i studente, kolege, pa bio nacizam, pa je komunizam pa iz jednog zatvora njegova zemlja je završila u drugom zatvoru sovjetskog, komunističkog. On je isto u jednom trenutku kao mladi filozof rekao, ja ću svijetu dokazati da je ljudski život svet. I meni je zanimljivo da oni su suvremenici u isto vrijeme. I ovaj govori da je tijelo i dobar, samo dobro. A ovaj govori da je sveto. E. I, i, I vidimo koji su plodovi. E, ako samo gledamo, ja sam to analizirao, žrtve pornografske kulture u dob kad umiru, predoziranje, samobojstvo, nasilje, to, to je strah. A oni industrija, promiču, cijela industrija a cijela kao industrija novac kao da rađu, na tim ljudima, promiče da je to dobro, da, da je to dobro. Da. E, samo gledaj plodove i svi šute o tom. U Kanadi su, um, svi mi se prošle godine tri, četiri 4 se okrutne, ubijene. Niko o tome ne priča. Da. Gdje su tu feminističke udruge? Gdje su tu sve ove ngo koji bi trebali stat Ne. Šute. Zato je ako priznaju yeah. da je temelj te industrije, eksploatacije iskorištavanje žena prvenstveno, onda da, da. i muškaraca, onda sve pada u vodu. Usput rečeno, A oni to prikazuju kao oslobođenje. Od svih mojih tema koji sam ja imao od 2007. do 2020. i od, od svemu sam pričao... Um, neke teme stvarno izaziva svet i medij um, ali nikada nikada nisam dobivao tako strašne mračne uh, poruke i prijetnje kao za pornografiju ja, čak više nego kad sam govorio o abortusu um, je, je on, i ono on, on je bilo jezivo vidjeti dakle neke obskurne, um, anonimne facebook stranice poruke um, ja kad nisam ja sam kad shvatio šta je taj svijet koliko je mračan Naravno. Kakve sam ja poruke dobivao? Na, povezan um, sa trgovinom djecom, je, i to trgovinom ženama, je, drogom. To je, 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 to je ono, to je da, podzemlje. Da, podzemlje. Podzemlje I, koje ti netko pokušava isfurati kao kul. Je, kao da je to za nekoga dobro. Na, za koga? To, užas, užas, užas. I ja, ja, ja sam samo to uzeo kao jedan od mojih tema. Ono, naravno. Idemo dalje. Ja, ja sam te godine govorio o Fatimi, o Gospi. I među ostalom i to zbog silnih poruka koje sam dobivao i, i želje za Draženje. razgovor od momaka i, i probleme Tako. djevojke koje imaju momke, pa, pa, sam vidio ovaj gorući problem, ajmo vidjeti šta možemo napraviti i dvije teme, ajme meni, koji su to bili pred, i da, da ne kažem tjedan dana u medi što smo je vukli. Dakle, š, to je to... Željeli su da prestaneš o je tome, što, govoriti. Da prestanemo tome govoriti. da prestanem o tome govoriti, da. Strašno nešto, strašno. Dakle, ja. onda o tome treba govoriti. Ha, da, pa da. <laughs> treba o tom zlu govoriti i treba... Jer čovjek, mi želimo da ljudi budu slobodni, da, a da, da. ne da budu zarobljeni. I... E, osim e, ovih stvari koje radi koje e, smo pričali malo organizacije sa e, salezijanaca e, kako to funkcionira sa novim službama e, vi imate izdavačku kuću Tako salezijanu je. i ovo je knjiga koja je sad e, objavljena neki dan nedavno je da neki dan e, u gradu su čak stavljeni dakle Matt Walsh to je žena to je e, on je napravio one poznati dokumentarac Tako e, je s je u stvari postavljajući pitanje što je žena. Najobičnije pitanje. <laughs> je čovjek otvorio pandorinu kuhinju, Ajme, kutiju pardon, ne kuhinju, ali i kuhinja bi dobio dobar izraz i u stvari razotkrio da ti imaš tonu ljudi koja neće reći, ne zna reći, ne želi reći što je žena tko je to, tko je žena, što je žena da, da. i ova knjiga u stvari njegova um, sa, već na samom početku je uh, doživjela, uh, doživjela uh, zanimljiv prijem jer su veliki džambo uh, plakati koji su u Zagrebu postavljeni uh, neki od njih su prešarani je, dakle, čuo sam, vidio za, da vidio sam. Si, ja? jer, je. zašto u čem je reakcija pa, podsjeća me na kad, ako se sjećate kad je bilo raspravo o spolnom odgoju u Hrvatskoj, da, dvije, tisuće kako ne, tisuće 2012. Godinu dana prije referenduma o braku. Ja sam dosta obilazio u Hrvatsku tada i sjećam se kad sam bio u Koprivnici ili Virovici, ne, ne, znam točno gdje, negdje na sjeveru. I govorio sam ljudima o toj rodnoj ideologiji, kako će doći vrijeme, ako već nije došlo, gdje se promicati ideju da muško može reći da je žensko, žensko. Nakon to predava jedan liječnik mi je došao. Dobro namjekao, časti, gledajte, ja ja vas pratim, ja podržavam, ali ne morate zastrašivati ljude da bi vi promovirali svoje... Zat, nemojte lagat da bi vi... Pro... Ja rekao, doktore, to se događa. I, um, I on se nasmio, kao to je nemoguće. Nemoguće, da, ja, ne može vjerovat. I, i, i vidite, u deset, u deset godina, godina, godina. Ja, ja sam to govorio zato što um, dolazim iz Kanade, pa vidim Naravno. u što se pretvorila moja domovina, gdje sam rođen. <laughs> ja, ja više je ne prepoznajem. Um, Kad kažeš da ne prepoznaješ, što ne prepoznaješ? Pa ne prepoznajem u, u taj, ja, evo, slobodno mogu reći, u jednu vrstu totalitarizam da. na ovom području. Dakle, um, imam pri, iz mature, se uvijek nađemo, i da se razumijemo, ne idu u crkvi, da. da, da. nisu neki vjernici, ni jedan od mojih prijatelja od srednje škole. A smo prijatelji. Naravno, Ječi, pa da. Oni mene vole, ja njih volim. Tu ste jedni za druge. Tako. Rade za firme IBM, za ovo, za ono, za, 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 za kanadsku, za, za banku, za banke CIBC uh, um, i tako. I kad oni meni pričaju na što su oni prisiljeni. Prisiljeni. Tako. Prisiljeni. Tako. Dakle, prisiljen govor. Tako. Što je Jordan Peterson sa običnim mobitelom Um, i mogu se pohvaliti da je Počeo sam ga pratiti kad, bi, kad nije imao tisuću pratitelja. Da. Ono, jer on da. je sa običnim mobitelom um, na svoju učinu u Torontu govorio neke stvari o nekom zakonu u Kanadi. Ljudi se njemu smijali. Dakle, to se događa. Dakle, pa, Mislim, Jordan Peterson i sve ovo što je. mi sada imamo njegovo je posljedica toga da su njega htjeli natjerati. Tako je. Jel tako? Da, kao? Dakle, radi se, dakle, se jedna faza je cenzura. Tako je. Kad se govori šta ne smiješ reći. Tako je. E sad Kanada i ta naša ljevica ide lagano u jednu drugu fazu, a to je šta moraš govoriti. Moraš govorit. reći, tako dakle, Šta moraš govoriti. Prvo ne smiješ, nije politički korektno da. ovo reći, a onda da. ovo moraš govoriti. I to je ta faza i sad uh, svi moraju u svojim službenim mailom staviti svoje pridjeve, he, him, she, her, zi, zi, ne znam što, nija. Um, I moraš biti upućen sa svojim sugovornikom koji je pridjev, i, I, to je real, ovo, nije stvarni bajk, posao, ovo nije, Eba, imaš, mailu, fantastika. imaš Jekla, je, mail u kompaniji koji moraš napisati i ona svako malo moraju ići na sustavno ono, na reedukaciju pranje mozga, senzibilizaciju um, i moraš sjediti tamo i to, to smo slušat. ti imali. Mi smo ti imali je. u srednjoj školi se to zvalo uh, teorije i praksa samupravnog socijalizma. Da. Imali smo da. predmet gdje su nama iz da. početka obja pamet. Je, je. objašnjavali. A I Aha. na fakultetu smo to imali, što god da smo studirali. To je u komunizmu bio isto da. ta... Kako se da zove senzibilizacija? Ovo dolazi na velika vrata, ako već nije, nekim mi pričaju već u nekim dokumentima hrvatskim, da je, pa nije je... više žena, žena, majka nego osoba koja rađa ili osoba koja menstruira i tako dalje. Dakle, i to je ono na što je Plenković pristao ratifikacijom istambulske konvencije. Da. I, to je, I to je opasno i, i, i to je zaista totalitarizam gdje prisiljavaš nekoga da um, da, da govori na jedan način i da misli na neki način. A zašto moraš? Moraš ga prisiljavati. Zato je tebi ovaj liječnik koji je tebi rekao ne da. može. A on je rekao istinu. On je tebi rekao, pa ne može u normalnim okolnostima da. itko pristati na laž da ti sa tvojim um, stanicama i genetskim kodom možeš da. reći da si ti ja. Pa, I, to je, i, to je, I to je istina. Ja kažem, za 200-300 godina ako prekopavaju neke grobove i nađu kost i DNA... Um, onaj test koji će on izvršiti, neće je. znat za tvoje osjećaje, tako je. Neko će znati za tvoje DNA. Dakle, tako, x, znači, x, x tko si ti, muško ili je. žensko? Ali uh, za, prisila je, nužan, uh, ovo što si rekao, super, da je prvo da ti govoriš što ne smiješ govoriti, a onda te tjeraju što ti... Tjeraju. Prisila je nužna, jer ti po logici stvari ne možeš to govoriti. Dakle, on te mora tjerati govoriti nešto, je tako? Da, i to je, to je, evo, moramo se tome suočiti. Da. I, i ovo, ovo je došlo na našim vratima. Ja sam tada 2012. koristio sliku um, kako, se, kako se žaba kuva. Da, Stavi da, se da. u hladnoj vodi i podgrijavaš malo. I žabi je ugodno. <laughs> na jedan put je vrilo i dok ona skuži da je vrilo, ona je već kuvana. Slihan, ja. je. Pa sam koristio tu sliku za nas i, i to je se tako naglo promijenilo. Znači, 2012. U 10, u, 11, u deset, godina, 11, godina, do čega je, do, do kakvog, došli smo do toga da, da tebi danas netko tvrdi, dakle, da ti tvrdi stvari koje biološki nisu moguće i da ti postavlja kriterije i da te tjera da ti moraš o tome ili šutjet, ili da. govoriti isto što želi narati. I, I naravno, onda samo ti pridepili. oni uvijek imaju etikete. etikete transfobija, da. sad je transfobija. Taj, taj. Prva Ali, Prvo je bila homofobija, sad da, je transfobija. I zanimljivo vidjeti kako feminički pokret se tu ne snalazi, jer imamo absurd da, da jedan muškarac će staviti suknju, staviti puno šminke, da. utvrđujući sve ženske stereotipe, tvrđujući da je on žena. Tako je. Dakle, to, to nevira, ne, dakle, dok je feminički pokret govorio Nemojte staviti slike sa suknje, Jer mi, mi smo više od suknje, mi smo više od šmike Ok, ok Sada, jedan biološki muškarac Stavi tange um, Trepavice, si trepavice na ljepi, I sve one stereotipične slike protiv kojeg je feminički pokret se borio Ovaj sad preuzima na sebe Jedna aproparacija Tvrđeći da je žena pa Matt Walsh postavlja dobro pitanje, što je žena? Što je žena? Čeka, je žena ova suknja i šminka? Tako je. <laughs> Ili je dovoljno staviti... To je takvo poniženje ženstvenosti. Absolutno. Sve što žena jest, jel? Um, i, I čudim se što feminički pokret šuti. Dobro, ima nekih, ima, ima, ima unutar feministički. Evo, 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 ne podržavam ništa što je napisao J.K. Rowling. Ok, svaka je čast. Ja ne propućujem nikome da čita Harry Potter i zbog toga se završu u novinama, ali svaka njoj čast. Gdje ona, je se, um, ona je se digla i su toj rulji. I ne samo no, to, yeah. kakve je ona da. Yeah. batine neprekidno yeah, yeah, dobiva yeah. zbog yeah. toga yeah. kao osoba koja je bila nagrađivana od Lgb... je. od LGBTQ zajednice da. kao osoba koja i ona, oni, ja sam neke videe gledala gdje nju kad je objavila sada neku video igricu ili nešto objavila, mržnje, je objavila koliko mržnje nju napade čemu je ona izložena tako da ima da. I, i, i to će biti vrlo zanimljiv jedan savez kad se da. dogodi smeću onaj pošteni iskreni feministički pokret pa, gdje koji, ti štitiš prava žena štitiš prava žena ja ženski si, sport gledamo područje ženskog sporta um, ženski veceji Um, sve one zakone koji su negdje utvrđile i žene u nekom, nekim područjima, što su hvalovrijedne, vrijedne, um, sada na jedan put imamo muškarac koji pobjeđuje da. A mis. A, mis postane. Ne znam da. gdje. U, u nizozemskoj, negdje je postao, i, da, da. I zato što on a, promiče jednu stereotipičnu sliku žene. Tako je. Razumijem što želiš reći, yeah. da je to u stvari iskrivljavanje, Iskvi, yeah. iskrivljavanje to. onog što je žena, a onda njega tretiraju kao žena. Yeah. Dakle, on promiče Kalikatura svoje žene ali ponim s nekim stereotipnim slikama preko kojih feminički pokret se bori. Ali yeah. druga tema je tu vezana doista za, za to da se sve niže djeci stvara yeah. sumnja oko njihovog identiteta, tko su oni i da u stvari ono što se je pokazao ovaj veliki skandal sa, u klinici za najvećoj klinici za dakle Transrodnost u Tevistoku. taj, on je pokazao da je udio djece i mladih koje su oni počeli im davati hormone ili kojima su postavljali dijagnoze da su drugog spola, da je u toj skupini bio puno veći udio djece sa, i mladih sa, koji pripadaju nekom spektru autizma no, i koji no. su ranjivi u drugim pogledima psihološkim. Mm -hmm. I to je ono prestrašno da ti one koji su osjetljiviji, koji su krhki, koji su ranjiviji, u kako god da gledaš, i onda oni se ponadaju da je u stvari rješenje tih njihovih drugih da. problema u tome da promijene da. sad ima ogroman pokret, oni tako zvoni detransitioners, de koji ali, ali kako se, vrati? se njih ja. cenzurira? Meni oh, su rekli da, da sad u Kanadi, da. da je bio prijedlog zakona, ili su ga prihvatili da se ne može izvršiti detranzicija. Moram baš to, uh, to mi je neko neki dan rekao, nisam uh, verificirala, ali moram to pogledati. Ali ne bi me čudilo. Dakle, da oni kažu, ok, promijenio si spol, ali ne možeš više natrag. Sada, ja? sada, evo, kanadsko društvo je došlo, sad kad sam ja bio doma, um, najaktualnije su bile, na, mi kažemo Queen's Park, Queen's Park je taj trg gdje je gradsko vijeće, ja? da. Um, da su roditelji se digli, maho muslimani, ma da, dana puno muslimana u torontu um, da se okane svoje djece u školama da, dakle, da se okane njihove djece žrtve u, u smislu tako. što guraju sve te um, da, ideologije e, ideologije dakle daj, dajte nam djecu matematiku fiziku kemiju tako zemljopis pristojno ti, ponašanje time to tako. I, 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 i naravno kolumnisti posebno da. Toronto star koji je nažalost ja sam bio Um, Paperboy, ja sam kao 12 godina raznosio te da sam Bog da, nisam to radio, <laughs> ali sam kao 12 godišnjak to radio, raznosio toronske novine. a um, Oni su veliki promo, uh, i on, on, oni govore o teroru koji roditelji vrše na svojim djecom što ne utvrđuju. I sad zakon se radi o tome jesu li učitelji dužni reći mami i tati djeta ako dijete traži pridjeve Um, koji se ne uklapaju sa svojim biološkim um, Ja? Dakle, dakle država o, može bolje procijeniti što je za dijete nego roditelj. Kanadsko društvo je došlo do te točke. Strašnji. Roditelji se bore za pravo da, da učitelj, ako dijete slučajno dođe peti, šesti, sedmi razred, kaže ja sam muško ili žensko, zakon sad i, i protesti su bili o tome um, moraju li učitelji to reći mami i smo došli. To. A s druge strane, ako on napravi štetu nekakvu uh, u školi, je. ako mu trebaju dati aspirin, aspirin ili ga boli glava, morat mora će mamitati. zvat roditelj. A ti... Je. Do je došlo nas, Dakle, to je točka koji se oni raspravili. Kao što je, ne podržavam sve što govori, ali ovaj Joe Rogan, <laughs> ovaj poznati uh, podcaster. Da, podcaster da. Ljevica... Prije je to bilo ovdje nekako. Sad je ljevica ošla ovdje. Da, i, da, da. <laughs> dakle, čovjek bi pomislio, čekaj, je to tako radikalno od roditelja da traže da učitelju samo obavijeste Naravno, na moji o problemu koji je, ima njihovo djete. Kako dotle je, god da, je, dotle da. je došlo kanadsko društvo. Da, da. Kanadsko. I zato, drago mi je to vidjeti, ogroman je pokret sad homeschooling u Kanadi, je. Am školovanje djece doma. I u Hrvatskoj isto, i svojim zemljama. U, u SAD-u je to, eks, moj brat to čini. Ja, moj, moj, brat ne šalje svoju djecu u školu više, nego, nego od početka o, imaju jedan sustav Oni imaju sustav što moraju naučiti, naučiti, um, sačuvaju vrijeme djece. Pe, uh, petero djece idu na homeschooling, fantastično nešto, nadam se da to dođe u Hrvatskoj. Um, jedna super alternativa. Um, tako da evo, idemo dalje, radosno. <laughs> radosno, ali e, o, zanimljiva mi je ta na kraju e, dok čega je došlo kanadsko društvo, onda istovremeno se otkrije da je premijer lagao, glumio da je u braku, a u stvari je živio odvojeno od svoje žene godinama radi da. javne slike. Kako je to, e, e, kako je ta, e, koliko je to sve licemjerno yeah, u Ali say, kako eh. ti e, s jedne strane Radi, bih davao normu ljudima kako da se ponašaju. Postavljao se iznad roditelja u odnosu na djecu, da. iznad svih vrijednosti, a s druge strane, ti glumiš, lažeš da si u braku, odvojio si se od svoje žene, sad, da. sad istražuju da li je u stvari on njoj alimentaciju je. plaćao na, kroz da. nekakva davanja. Mislim da. kako, la, nalaži A sve Ono što svoje... je strašnije um, je uloga mediji, ja da. to mogu reći za Hrvatsku. Mislim prije mediji bio jedan korektiv. Korektiv, slažem Novinari se. su uvijek bili malo bezobrazni u pozitivnom smislu. Što da, su da, istraživali, istraživali, što su kopali, što su tražili. Toga je, više nema. Toga više da. nema za neke. Dakle, mi to vidimo u Kanadi. Taj, taj medij... Dobiješ uputu i se. I gotovo, da. nema, nema. Ti si politički Nema više da. onog medija gdje... gdje Um, je ono oslobođen nekih svjetonazorskih, nego, nego on kopa, on traži, on on, on, on ispituje on... I Bogu hvala za ulogu novinara u prošlosti, što Tako su to radili, što su otkrivali skandale naravno, i ovo i ono, toga naravno. više nema. Što su ljude poticali je. na uh, promišljanje i kritičko razmišljanje o onome što se događa. Ima za neke, a ne za sve. Tako, Nekad, da, i, da. I to možemo slobodno i tu Hrvatskoj. To možemo, apsolutno. Grad Zagreb, je. Kako, ne, Tako to, je. sad ući, ali to je očito. I to je to je zapravo najopasnije što vidim kad mediji i vlast su u sprezi. Tako, tako, evo, tako to to je. Evo, to je istina. Je... I, i jel u principu mediji onda počinje biti propaganda? Jer, jer ja ne vidim neovisan medij, Mainstream. Ne vidim ga u Hrvatskoj. Na, nažalost, evo, vidim, vidim samo tu spregu. Pa da, e, i to je... E. I, uh, ja sam ima razgovor s jednim novinarom i on se uvrijedio kad sam ja njemu rekla. A ti si dio većine koja, uh, ti si dio ne većine, već dio mainstreama koji nameće drugima. Ti uopće ne preispituješ politiku. Ti moć ne preispituješ. Koga yeah. ti preispituješ? Yeah. Yeah. Te, tvoja uloga bi bila preispitivati one koji su moćni. I kako bi njih držao uh, pod kontrolom. A ti u stvari zajedno s njima napadaš sve koji im se suprotstave. Da, to je, to je, Mislim, i to je naj i to, je za mene, je opasno, to je najproblematičnije ta, se. u današnjem društvu um, imali smo uvijek svakakvi političara ne naravno, moramo se tome čuditi naravno. To je, ali, ali uvijek negdje je, je je medij taj bio koji je kopao, tražio Kodisno, kroz medij su ljudi je, je. mogli doći izraziti svoje mišljenje da, jel tako? Da, sada, A sada, ali Bogu fala za, za mreže tako je, sada, da, sad, da, sad imamo istina. potpuno jedno drugo područje po podcasti Um, društvene, mreže, društvene mreže gdje, gdje imamo jednu. Onda vidimo kako žele i to i to skratiti uh, kao uh, fake news u ime fake news da cenzuriraju da, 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 da da da, neke da, ljude. Da, tako. Ali, ali uh, dakle rekla bi da je krajnja točka ovog što si ti nazvao povezivanjem medija i politike, to je ono što smo vidjeli vidimo u totalitarnim režimima. Da, jel tako? Tako je tako? To je krajnja točka. To je ono da tebi komunistička partija javi šta se smije objavljivati u novinama što se ne smije I to je tako doista izgledalo da. ti nisi mogao objavljivati ti si o događajima imao službenu istinu mm -hmm. i u fašizmu i u, i u komunizmu i to je ono prema kuda se ide a nadamo se da nećemo do tamo doći. Eto ga. <laughs> puno ti hvala. hvala evo, Bogu, hvala. Da je na razgovoru i na, ovaj, evo, puno smo toga e, pokrili. E, radujem se tvojim iskustvima. Razgovarat ćemo opet kad malo stekneš iskustva. Kad uvijem prebaš taj neki. <laughs> ne, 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 nisam to ti reći, već kad, kad još više stekneš iskustva evo, s našim kadetima, Dobro, hvala. baš mi je drago da, da, ćeš biti zajedno sa njima. Evo, hvala. hvala. ti. Hvala vama, dragi gledatelji i ja vas pozdravljam do sljedeće, do sljedeće prih.